U hrvatskom svinjogojstvu ruže ne cvatu već duže vremena. Da je sektor u krizi potvrđuju i podaci. U odnosu na 2010. godinu prepolovio se broj krmača, a samodostatnost nam je nešto veća od 50%. U posebnim problemima su mali proizvođači, poput Mate Mihića koji ima 280 tovljenika. Mi smo se bazirali na jesenski tov, gdje tovimo do 250 kila i onda isporučujemo, jer zato imamo kupce. Za prodaju tovljenika do 120 kg pokazalo se zadnjih godina da jednostavno nemamo kupaca i ne možemo prodati. I ovo nam je bila sad jedina egzistencija ovih 6 mjeseci da proizvedemo i da neki novac od toga zaradimo. No sada je sve otežala i pojava afričke svinjske kuge na istoku županije, gdje se cjelokupni promet živim svinjama ili svinjskim mesom stavio na pauzu. Problem je i poskupljenje proizvodnje, te trenutni nedostatak mesa na tržištu, što se i odrazilo na cijene. Mi se nismo radovali povećanju cijene, mi smo i da je ostalo da nema kuge, mi bi prodavali po nekim razumnim cijenama da možemo svoje svinje prodati, jer ne možeš ti tražiti 5 eura po kili, ko će to platiti. Vi znate da je platežna moć u Hrvatskoj mala i nismo se uopće radovali što se priča da će se povećati cijena, jer od toga nema ništa, ko će nama to kupiti. Hrvatsko svinjogojstvo sada uvelike ovisi o uvozu. 2021. u odnosu na godinu prije on je povećan za 30 milijuna eura, pri čemu je uvezeno 410 tisuća odojaka. Kao rješenje za probleme domaćih proizvođača nametnulo se povezivanje Slavonije i Dalmacije, ali Mihić ističe, od toga nema gotovo ništa. Mi ne možemo plasirati robu kad je jek turističke sezone, mi nemamo kupaca. Mi nemamo kupaca da bi sad prodali. Ja sam prošle godine imao tov koji mi izlazi u 6. mjesecu, ja sam to izgubio na njemu, dobio sam jako nisku cijenu, nisam mogao plasirati. Dodatna pojava afričke svinjske kuge mogao bi biti zadnji čavao u lijes malih proizvođača, a ukoliko oni propadnu, pitanje je kakvu ćemo i čiju svinjetinu jesti.